Hrvatska privodi kraju administrativne poslove kada je u pitanju gradnja skladišta, a zatim i trajnog odlagališta nuklearnog i medicinskog otpada u Dvoru na Uni na mikrolokaciji Čerkezovac, Trgovska Gora. U posjeti Novom Gradu danas je i ministrica vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Bisera Turković, kako bi spremna otišla na pregovore u Republiku Hrvatsku. Prva studija o ovom projektu je urađena u Bosni i Hercegovini 2015. godine i tada je pokazano da ova lokacija nije niti hidrološki, niti seizmološki pogodna za izgradnju otpada. 20 godina ekološka udruženja, građani, lokalne zajednice, stanovništva sliva rijeke Une se protive ovoj izgradnji, a od prošle godine sa ovim problemom počela se baviti i država Bosna i Hercegovina. Nakon Novog Grada ministrica vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Bisera Turković posjetit će i grad Bihać, gdje će se sastati sa gradonačelnikom Šuhretom Fazlićem, gdje će razgovarati o migrantskoj krizi i aerodromu. Za ovo javljanje toliko, više informacija u drugom dnevniku.